Policentričan znači da postoje male razlike i koje se mogu, u prvom redu se one prave kod nas, bar. Prave se pravopisno, konvencionalno, najčešće zapravo i leksički. Ali leksika i pravopis ne čine i jezik jezikom. U samom identitetu samoga jezika zapravo leksika dolazi i prolazi. Znate kako prolaze stvari, imamo istoricizme, imamo arhaizme, imamo mnogo što šta. S te strane mi ne možemo leksički, kad biste poredili leksiku, na primjer, uzmite samo Budve i Žabljaka, eto, u Maloj Crnoj Gori. Imate leksiku vjerovatno različitiju nego leksiku Zagreba i Beograda. U Srbiji je odmah zapravo prvo odbor za standardizaciju 1998. godine. Pavle Ivić je napravio tekst po kome piše jasno i glasno: Srbija neće praviti nikakve diskriminacije prema svemu onome što je bilo u srpsko-hrvatskom. I to Snježana dobro zna. Tako da prema tome mi i dan danas u Srbiji, na primjer, imamo rječnik srpsko-hrvatskog književnog i narodnog jezika koji je došao do 17. toma i koji će se raditi još najmanje 12 tomova. Zašto? Zato što smatramo zapravo da je korpus tog jezika štokavski, a ne samo što je korpus štokavski, nego da je u pitanju zapravo jedan jezik. Svrha ovoga videa je ukazati na drugi val kroatizacije srpskog jezičnog standarda hrvatskim riječima koji se planira u trećem desetljeću 21. stoljeća. Sam rječnik ne čini jezik, pa tako srpski neće postati hrvatski ako Srbi u svoj standard sve srpske riječi koje im nisu iste kao kod Hrvata zamjene hrvatskim riječima. Napravit ćemo uvod o prvom valu kroatizacije srpskog jezika u 19. stoljeću pa ćemo prijeći na drugi val kroatizacije srpskog jezika koji se priprema kroz odbacivanje srpskih riječi i uključenje hrvatskog leksika u srpski standard. Već smo objasnili kriterije po kojima je različit hrvatski i srpski jezik te se može pogledati video na mojemu kanalu o tome. Prikazali smo i povijesni događajni okvir standardizacije hrvatskog i srpskog jezika u 19. stoljeću. Na sredini videa ćemo na temelju rječnika Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti prikazati stare hrvatske riječi koje se koriste u modernom srpskom jeziku. U pojedinom jeziku neka strana riječ može se udomaćiti i postati dio jezičnog standarda toga jezika. Dakle, treba razlikovati podrijetlo riječi te je li ona ili nije dio standardnog jezika. Poslušati ćemo profesora Besima Spahića koji govori o riječima u hrvatskom, srpskom i bošnjačkom standardu. Kako to Stevan Sremac, koji nikad nije živio u Bosni, najljepši naš, kaže, bosanski jezik, citiram vam, kaže, najizražajniji, najbogatiji, obogaćen svim od latinskog ovog, onog i od turcizama ovih. Pa više je turcizama u standardiziranom srpskom jeziku, srbijanskom u Srbiji nego kod nas. Više germanizama imamo. Drugo, ono što zovemo turcizmi, to su više perzizmi. Razumijete li, ima niko od vas da ne razumije hrvatsku televiziju? Ili knjigu hrvatskih pisaca Krležu. Ima niko, eto, nek se javi, odmah nek ide na neuropsihijatriju. Ima niko od vas da ne razumije crnogorski jezik? Bulatovića, recimo, da ga čita i da ne zna. Ima niko od vas da kaže, vidite kaj ćirilica kaže, to je srpski jezik. Dakle, ćirilično pismo je pismo, a on kaže, to je srpski jezik. Ima li igdje na svijetu da ja kažem stanujem na trećem spratu, kaže ne, kaže kad je hrvatska riječ, a kad je mongolska riječ. Pa je ušla i u engleski jezik, pa kad znači prerezat, a izvorni naš slavenski i srpski i hrvatski i crnogorski i bosanski i slovenski i makedonski i češki i slovački je boj. Pod boje štok, a kuću na 3 boja, sjetite se vaših deda, baka, kuću na 3 boja sa 3 vodekrov. Ne, kod nas je, ja sam zapikao riječ i dao joj nacionalnost i vjeru. Znači, kad je i hrvatska riječ i katolička. Tjedan je i hrvatska i katolička riječ. Kada smo ovo poslušali možemo se pitati, zbog čega u drugom valu Srbi svoj standard žele ponovno jače kroatizirati. Vratimo se na 19. stoljeće. Prije svega, nije postojao prekid u leksiku ili ti rječniku hrvatskog jezika u 19. stoljeću. To se vidi iz rezultata austrijskih službi koje su pokušavale utvrditi političku komponentu ilirskog ili narodnog preporoda. O tome nas je izvijestio Radoslav Katičić u svojoj knjizi Hrvatski jezik iz 2013. Balkanska komisija Austrijske akademije znanosti analizirala je 2 političke brošure ilirskog pokreta iz prve polovice 40. godina 19. stoljeća, prije sloma revolucije i sloma ilirskog pokreta 1849. Izvukla je 322 riječi koje se odnose na vlast i državu. Utvrdila je da se 252 riječi ili 78% riječi odnosi na tradicionalni hrvatski leksik, a za 72 riječi se nije našla starija potvrda.
Posljednjih 10 godina elektronski i štampani se nije našla starija po kroatizmima. Bili su brojni latinski i grčki europeizmi, na primjer diploma, instalacija, literatura i tako dalje. Samo 10 riječi ili 3,1% od 322 riječi se danas ne bi mogle razumjeti ili se ne bi danas prepoznale. To svjedoči da je ilirski preporod bio temeljen na hrvatskoj književnoj baštini, da je bio dio hrvatskog književnog kontinuiteta i da nije bio puristički, jer je imao latinizme i grecizme. S druge pak strane vidjeti ćemo u srpskom dokumentarnom filmu kakav je bio odnos Vuka Karadžića prema riječima iz srpskog leksika. Vidjet ćemo da riječi iz srpskih književnih dijela Vuk nije htio prihvatiti, a metodom eliminacije možemo zamisliti odakle je uzeo riječi, ili od nepismenih Srba slabog leksika, ili, pretežno iz hrvatskih riječnika minulih stoljeća. Od vašeg rođaka Obrada, od Tomića. Ja znam da ste pročitali moj roman. Čitao sam. Kako vam je presuđenije? To ću vam sjutra u 4 oka. Nemam ja tolika strpljenija. Ja znam da ste čitali i spisivali. Vadili ste sentencije i rečenije. A htio sam izvoditi neke riječi koje su mi potrebne za riječnik koji spremam. Ali tamo nema srpski riječi. Kako nema? Nemojte tako. S otim se nije šaliti. I ne šalim se. Ja sam rođen u Serbiji. Jeste, ali ste još u djetinjstvu od onod izišli i zaboravili ste svoj jezik. Šta s otim želite reći? Svaki spisatelj se mora starati koliko za stvar u kojoj piše, toliko za čistotu i svojstvo jezika na kojem piše, a kod vas tog staranja nema. Moja priča je za roman! Ja sam u usamljenom junuši jezičke pogreške gledao. Koji spisatelj griješi protiv govora svog naroda, onaj griješi i protiv pravila svojega jezika. Vi govorite iz pakosti i zlobe, iz zavisti, iz neke osvete. Jer sam ja svjetilnik među serbskim spisateljima. A nemojte sebe graditi svjetilnikom i podnevnim suncem. U Srbiji se sad drugačije i misli i govori. Nakon ovoga pogledat ćemo kako se u srpskom filmu pokazuje odnos poglavara pravoslavne crkve prema Vukovom konceptu riječnika. Nešto ću pomoći. Zahvaljujem na štedroj milosti, vaše ekscelencije. Moje priloženje za srpski slovar bit će 300 forinti. Samo neću pokroviteljstvo. Neću da se moje ime izdvaja. Vaša ekscelencijo, ja to moram učiniti. Narod kome se izdaje slovar sada nema ni cara, ni kralja, ni patrijarha, osim vaše ekscelencije. Oprostite mi, visoko preosveštenejši za ovo držanje, ali ja to ne mogu da shvatim. Ja pišem protiv objavljenja za prenumerante srpskog slovara i trudim se da ne bude pečatan u Beču, a vi mu dajete priloženije. Pomozite meni ništavnom da shvatim. Vidite, česnejši, ja moram govoriti onako kako srpski mitropolit mora govoriti i raditi. Ipak priloženije. Kako ne shvatate? Ako srpski slovar ne bude pečatan,
Na tome smo i radili. A ako bude pečatan, ja sam tamo s priloženijem. To je slovar govedara. Ali u tim govedarima sam ja mitropolit. Miroslav Krleža je 1937. ovako rekao. Slavi se Vukova 150-godišnjica, a prešućuje se da su glagoljaši, 300-400 godina prije Vuka, već pisali narodnim govorom. Utvrđeno je naučno da je već Vetranić prepisivao hrvatske narodne psaltire iz 14. stoljeća. Od Marulića do Kačića Miošića napisana je nekoliko stoljeća prije Vuka Karadžića čitava jedna književnost narodnim govorom, od Primoža Trubara, Dalmatina, Vramca, Škrinjarića, preko Jambrešića i Belostenca do Katančića nikada taj kontinuitet narodnoga govora nije bio prekinut, tako da se Vuk javlja u nizu tih napora tek u 19. stoljeću, te prema tome nikako nije prvi koji je došao na tu misao da treba pisati kako narod govori. Svi koji danas slave Vuka zaboravljaju na socijalnu uslovljenost onoga značenja koje je narodna pjesma imala u Vukovo vrijeme. Vukova narodna pjesma je negacija turskoga zeuluma. Vukov deseterac primijenjen na današnjicu, izazivao bi protiv sebe sve visoko odnjegovane književne ukuse današnjih gromovnika naše jezične kulture i dokazao bi samo to kako je ovo nametljivo blebetanje oko podnožja Vukova spomenika isprazno mlačenje prazne slame. Pred onim skupom odličnika trebalo bi izdeklamirati jedan deseterac u Vukovu stilu, na moto, o kuju koja je zalajala povrh Slunja. Srbi su 1987. slavili obljetnicu utemeljitelja srpskog standardnog jezika Vuka Stefanovića Karadžića pod nazivom 2 veka Vuka. Tada je održan međunarodni znanstveni skup gdje je iznimnu pozornost izazvao Isusovac profesor dr. Vladimir Horvat referatom Vukov srpski rječnik iz 1818. prema rječnicima Isusovaca leksikografa Kašića iz 1599. Mikalje iz 1649. Habdelića iz 1670. Delabele iz 1728. i Jambrešića iz 1742. Taj referat je imao veliki odjek i u tisku. Drugom prigodom Horvat je dao srpskom jezikoslovcu Miroslavu Pantiću u ruke Kašićevo djelo Ritualimski. Pantić je dugo i pomno listao Kašićev rječnik i na kraju rekao, pa to je zapravo današnji hrvatski književni jezik, pa što ste vi Hrvati onda dobili od Vuka Karadžića? Horvat je odgovorio, hvala na pitanju, mi Hrvati od Vuka nismo dobili ništa. Ali sam ja 1987. dokazao da je on svoj srpski rječnik pisao uz pomoć hrvatskih rječnika koje mu je posudio Jernej Kopitar kao šokačke. Kopitar je te rječnike dobio od zagrebačkog biskupa Maksimilijana Vrhovca. Ivo Pilar je napisao što se sa srpskim književnim jezikom dogodilo, snažni pojedinci kao Dositej Obradović i Vuk Stefanović Karadžić učiniše da se narodni jezik prihvati kao književni, čime bi širim narodnim slojevima teško razumljivi crkvenoslavenski jezik zamijenjen te uopće omogućena narodna književnost. Slijede riječi za koje je utvrđeno da su ih Srbi preuzeli iz hrvatskih rječnika minulih stoljeća.
neću da se vozam ja, jer znam mama šta će biti tamo oko 1:30. Hej vuče lopove, sve ti oči govore, oči su ti crvene, zaljubljen si u mene. Ej, mala malena, nisi ti baš naivna, želiš i ti što i ja, tamo oko 2. Djelovanje radikalne srbijanske jezikoslovne politike predvođene Srpske akademije nauka jedno je od najvažnijih resora srbijanske opće politike koju čvrsto podupiru gotovo sve srbijanske stranke, posebice radikalna. Današnja politika Srpske akademije nauka i umetnosti samo je nastavak iste političke opcije koja je 90-ih izradila planove za agresiju na Republiku Hrvatsku na osnovi dijalektoloških, etničkih i vjerskih zemljovida koje su posjedovali. Dakle, gotov naum Srbijanske akademije samo je proveden političkim snagama na terenu uz vojnu potporu na nesrpskim područjima. Potpisivanjem Dejtonskog sporazuma na 3 jezika, hrvatskom, bošnjačkom i srpskom, te 2 pisma, hrvatskoj Gajevoj abecedi i srpskoj Vukovoj ćirilici, opće srbijanska politika obvezala se poštovati sporazum. No nakon kratkog mirovanja ova ista politika kao konstantni inicijator velikosrpskih težnji krenula je u novi promidžbeni rat i to ponajprije ismijavanjem hrvatskih jezičnih posebnosti od kojih su osobito na udaru bile nove hrvatske riječi. Ovu promidžbu podupirali su svi srbijanski mediji od televizije, radija, preko tiska i svemrežja, internet digitalnih medija. Pošto je ovakva politika polučila tek ograničen uspjeh potiskujući iz hrvatskoga jezika samo neka nova sporna rješenja, Sanuovo program promijenio je taktiku te je krenuo s novom velikosrpskom politikom koja se je ugnjezdila u sve pore srpskoga društva, a radi se o politici nepriznavanja hrvatskih jezičnih posebnosti. Srpska politika krenula je s planskom kroatizacijom srpskoga jezika unoseći u njega sve ono što je dotad bilo strano Srbima i Srbiji, a svojstveno samo za hrvatski jezik i Hrvate. Tako su donesene sljedeće odluke, nekoliko primjera. Na sastanku između političara, sanuovih lingvista i predstavnika medijskih kuća donesene su odluke da svi srbijanski mediji ravnomjerno koriste obje varijante srpskog jezika, a zapravo, riječ je o 2 jezika, srpskom i prisvajanju hrvatskoga jezika uz možda poneku izmjenu, nazivajući ih istočna i zapadna kosacrtica ekavska i ekavska kosacrtica beogradska i zagrebačka. Tako za primjer najveća srbijanska tiskovna kuća ima prevoditelja koji hrvatski jezik prikazuje kao srpsku zapadnu varijantu, a srpski jezik prikazuje kao srpsku istočnu varijantu. Radio-televizija Srbije donosi niz odluka od kojih je zanimljivo ukidanje časa i uvođenje sata i slično. U svim srbijanskim medijima učestalo je namjerno i plansko plasiranje hrvatskoga rječnika poradi kojega su Hrvati u komunističkoj Jugoslaviji završavali čak i u pritvoru kao nacionalisti, i potiskivanje dosadašnjih srpskih uporabnih riječi. Tako se sve češće može čuti i pročitati dosadne postojeće oblike. Umjesto dosadašnjeg srpskog standardnog izraza uslov, uslovno, uslovljavati, uzima se oblik iz hrvatskoga uvjet jednako uvet, uvetno, uvetovati. Umjesto radnik učestalo se počela rabiti dosad neuobičajena riječ u srpskom, izvorno kajkavski delatnik. Zanimljivo je kako su se počele plasirati i endehazijske hrvatske kovanice poput veletržnica umjesto dosadašnjih srpskih izraza. Srbizam, sopstveno, sve više se zamjenjuje kroatizmom, vlastito i tako dalje. Učestale su tobože velike polemike srbijanskih jezikoslovaca i književnika oko dosad nespornih jezičnih činjenica, je li točnije uvo ili uho, evro ili euro, istorijsko ili povesno, jegesko ili egesko more, zapeta ili zarez i tako dalje. Zanimljiv je i novi srpski rječnik vodećeg srbijanskog jezikoslovca Ivana Klajna koji se tiska zanimljivo samo na latinici, a u kojemu se mogu naći nove hrvatske riječi poput domovnica, dvojba, ali u njemu nema mnogih starijih srpskih riječi koje nisu svojstvene hrvatskome jeziku. Dakle, očito je u pitanju djelovanje na ujednačavanju rječnika. Insistiranje na isključivo hrvatskim prijevodima zakona Europske unije također je sastavni dio te velikosrpske politike koja novostvorenu hrvatsku terminologiju mukotrpno stvaranu u Institutu za hrvatski jezik i jezikoslovlje svojata kao svoju pa ju uvrštava u srpski rječnik kao srpsku. Na upite hrvatskih jezikoslovaca i rijetkih trezvenih srbijanskih jezikoslovaca o hrvatskim riječima i pravilima te hrvatskoj Gajevoj abecedi u srpskom jeziku odgovori su uglavnom identični u zadnjih 10 godina ove politike, to je sve srpsko, sve su to stare srpske riječi i pravila koje su Hrvati od nas ukrali,
to je Vukov srpski jezik. Dok je Sam Karadžić, svojedobno, pisao da je štokavsko-jekavski, zapravo hrvatski jezik. Prvi citat, svi slavenski narodi krom Serbalja vostočnog veroispovedanija imaju svoje rečnike. Mi ga sami trebamo, ja sam takovi rečnik preduzeo i već skupio. On će pomenutim potrebama udovletvoriti. Sodržavat će sve srpske reči, ko se nalaze u rečnicima, Kurzbekovom, koji je samo imenom srpski, Delabeli, Belostencu, Jambrešiću, Stuliju, Voltićiju, Hajmu, a imaće još 1/3 pravih srpskih reči, ko se ni u jednome, od rečenih rečnika, ne nalaze. Izvor u Fruškogorskom monastiru Šišatovcu 20. marta 1816. Sabrana dela Vuka Karadžića, drugi tom, Prosveta, Beograd, 1966. Objavljena i o srpskome rečniku. Drugi citat, Srbi s pisanjem na narodnom jeziku nisu uranili prije druge polovine 18. vijeka dok su braća zakona rimskoga, osobito Dubrovčani i Dalmatinci, pisali u 16. vijeku u najvećijeg. Izvor Vuk Stefanović Karadžić, skupljeni gramatički i polemički spisi, 3. 1896. Beograd, stranica 260. Treći citat, da sam sve napečatio hercegovački, na primjer djevojka, djeca, vidjeti, lečeti i PR, onda bi rekli Sremci, a osobito Varošani i Varoške, pa šta sada nama ovaj nameće horvatski jezik. Izvor, Narodna srpska pesnarica, Čast Tora, Beč, 1815. Skupio Vuk Stefanović Karadžić. Politika Sanua nastavlja izrađivati takozvani srpsko-hrvatski rečnik narodnog i književnog jezika započet 1954. godine i to bez pravnoga, političkog ili lingvističkog uporišta ili odobrenja s hrvatske strane. Ova planski organizirana srbijanska politika nazočna je u svim državnim institucijama kao i javnim te najvećem dijelu privatnih medija. Ta mračna antihrvatska pozadina ima dugoročno gledano nesagledive negativne posljedice na hrvatski identitet i kulturu. Plansku kroatizaciju srpskog leksika primijetili su i neki srpski građani, o čem svjedoči tekst u Politici iz 2019. Miloš Bojanić, advokat iz Beograda. Posljednjih 10 godina elektronski i štampani mediji preplavljeni su kroatizmima. U ovim medijima, kao i u govoru javnih ličnosti, bez izuzetka se koristi reč pomak. Jedan od sinonima u srpskom jeziku, koji je reč pomak potpuno istisnula iz upotrebe, je imenica napredak. Pomak ima ozbiljnu konkurenciju u, također, kroatizmima odabir i izvedba, koje, pre svega, gurao i uspeo da lansira u javni govor dio srpske narodnjačke estrade. Na trgovinskim radnjama u Srbiji, nigde nisam video tablu sa nazivom odabir, a sa nazivom izbor i te kako jesam. O odabiru najlepše devojke da i ne govorimo. U užem izboru svakako je i kroatizam pošast, koja je stigla i do Petlovca, a da u Petlovcu niko, a i širom Srbije malo tko zna šta ta reč znači. U Srbiji niko više nikome ništa ne prigovara ili pripisuje, ali se spočitava na svakom koraku. I zbog toga se niko ne osjeća neprijatno ili nezgodno, svima je neugodno. Iako više niko ni o čemu ne razmišlja, stiče se utisak da nam stižu bolja vremena, jer svi mudro promišljaju. Lično mislim da se u konkurenciji mogu naći i reći upitan, neupitan i utemeljen i neutemeljen. Moguće je da reći utemeljen i neutemeljen nisu kroatizmi, ali ako zaključak izvodimo iz nedavno objavljenog teksta, kralj Čekićem utemeljio najdugovečniju centralu, ili iz nesporne činjenice da u Srbiji niko neće reći temeljem nego na osnovu, teško da bi se to moglo reći. Međutim, da nije bombondžijske radnje u ulici Gavrila Principa u Beogradu, osnovane 1936. godine, u Srbiji ništa ne bi bilo osnovano, sve bi bilo utemeljeno ili neutemeljeno. U krug favorita svakako spadaju i kroatizmi i jezičke besmislice, odnosno poštapalice, svako malo, svašta nešto, šta god, kako god. Sve češće su u upotrebi i reči, podcrtati, glede, stanovito, odgoditi, pozornost, nedvojben, ponukati, blagdani, iznimno, nepočinstvo, učinkovit, zapreka, značajka, tajnovito, ugođaj, sudionici, dužnosnici. Djelovanje srpske politike glede tobožnje istosti hrvatskoga i srpskoga jezika već danas negativno utječe na donošenje nekih bitnih odluka stranih političkih i kulturnih krugova ugrožavajući hrvatsku jezičnu individualnost s kojom je neposredno povezana opće kulturna neovisnost našega naroda, njegovih institucija i njegov identitet kao prepoznatljiv drugima.
Naime, u visokim krugovima naših američkih saveznika donose se neke odluke koje ugrožavaju potpunu hrvatsku neovisnost, tretirajući hrvatski jezik kao dijalekt ili varijantu, čime američki diplomati i ini zainteresirani prije dolaska u Hrvatsku uče srpski jezik sa srpskom kulturom kao dovoljnom za Hrvatsku, a hrvatski jezik se tretira drugorazredno. U tom miksu književna dijela hrvatskih pisaca, Hektorovića, Krleže, Ditkovića, često se lažno pripisuju kao srpska. Krajnje je vrijeme da državna tijela poduzmu mjere da bi zaustavile ovo što se događa. Niko, koliko ja znam, a dosta znam, o situaciji niko od normalnih lingvista, ja smatram oni koji su obrazovani, nikad nije govorio da se radi o različitim jezicima. To je prva stvar. Po svim mogućim kriterijima, i tu se ja sa Snježanom potpuno slažem, po svim kriterijima identiteta jednog jezika, bili oni strukturni, bili komunikativni, bili genetski, prema tome radi se o istom jeziku. Kad je rekao kako on je uvjeren da deklaracija u principu na neki način je suvišna, jer lingvisti pravi... Pa to možda, Miloše, ipak govoriš iz svoje vlastite perspektive. Znači, u Hrvatskoj je situacija, na primjer, suprotna. U Hrvatskoj nećeš naći ni jednog jedinog profesora fakultetskog jezika ili profesoricu koji će javno reći ili javno napisati da imamo zajednički jezik. I to nije od jučer tako, to je već 4 stoljeća tako. Znači, niko ko je zaposlen na fakultetu neće reći imamo zajednički jezik, niko ko radi u institutu za jezik u Hrvatskoj neće reći imamo zajednički jezik. U Bosni i Hercegovini je situacija takva da većina fakultetskih profesora jezika također neće reći da imamo zajednički jezik. U Crnoj Gori je situacija takva da na novom fakultetu koji se zove Fakultet za crnogorski jezik, niko od zaposlenih neće reći da imamo zajednički jezik. Znači, iz perspektive srbiste moglo bi možda izgledati drugačije. I kad je izašla ovaj predlog za zajednički jezik koji može svako da zove kako hoće, ja sam bio u prilici da dam izjavu i rekao sam pa to nikad neće biti prihvaćeno u Hrvatskoj, a to znači onda da to nije ni predviđeno za Hrvatsku, nego je predviđeno za nešto drugo. A sutradan, pošto sam ja isti dan pitan i rekao šta imam, i to je objavljeno, sutradan je hrvatski predsjednik i hrvatski predsjednik vlade i predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umetnosti rekao da to ne dolazi u obzir da se prihvati. Naši nosioci vlasti se nisu izjasnili. Sada predsjednik Srpske akademije nauke i umetnosti rekao da čeka stručno mišljenje. A jezički su uvek i kulturni interesi. Ne mogu drugčije da budu. To je, ajde da kažem, neki najopštiji smisao mog predavanja. Ne da su samo jezički, nego jezički su uvek i kulturni. Ne može drugčije da bude. I ove najnovije zajedničke deklaracije o takozvanom zajedničkom jeziku, koja počiva na jednoj lingvističkoj činjenici. Činjenica je da jezik kojim se govori u najvećem delu bivše Jugoslavije, mimo Makedonaca, Albanaca i Slovenaca, je lingvistički gledano po morfologiji, po fonetici, po sintaksi, jedan jezik. Ali to nije činjenica koja je opredeljujuća. Opredeljujuća je kulturno-politička činjenica. Su posljedice ovog jezičkog rešenja prvo bile uočene u literaturi. Prvi koji su reagovali na ovu vrstu promjena nisu bili lingvisti. Lingvisti su zdušno podržali Vuka, pisci su međutim prvi reagovali na problem Vukovog jezika, jer je on za njih zaista bio problem. Oni nisu mogli da izraze određene treptaje svojih osjećanja, određene nijanse svojih tonova, onako kako su oni želeli. A kulturno-politička činjenica je da taj lingvistički jezik se razdvaja na više jezika. I sada se kaže da treba prihvatiti da je on jedan jezik koji svako može da zove kako hoće. A što to praktično znači? To znači da bi ga u Bosni i Hercegovini zvali bosanskim, a u Crnoj Gori crnogorskim. A to znači da bi trećina Srba koji čine stanovništvo Crne Gore trebalo da pristane da ne govori srpski. A da bi cela Republika Srpska trebalo da pristane da ne govori srpski. Dakle, u čemu je smisao te zajedničke deklaracije? U denacionalizaciji Srba, odnosno u svođenju svega što je srpsko na srbijansko u ovom slučaju.